Ne. Ovo je za struju, za vozilo. A onaj drugi je za nešto što imaš onaj joystick. Sve da ima tam joystick. Emocije vam uvijek prorade, kada radite, kada pomažete, još je i danas blagdan Svetoga Florijana, dan hrvatskog vatrogastva koji je i zakonom ozakonjen. I danas kada dobivamo u sustav vatrogastva još 90 poziva preko dva projekta, moram zahvaliti ljudima koji su vodili projekte, koji su vršili javnu nabavu. Vidite ovo ovdje, nije bilo primjedbe, a prvi put smo radili javnu nabavu kao središnji državni ured. Ministarstvo poljoprivrede imalo je čast biti barem skromnim dionikom ovoga procesa. Nabavke ovih vozila su financiraši 75 kombi vozila čijem uručivanju danas nazočimo. Vatrogaskinje, vatrogasci, prije svega čestitam vam vaš blagdan, čestitam vam dan Svetog Florijana, dan hrvatskog vatrogastva. Sjećam se kao jučer onog ljeta 2017. i onog velikog požara u Splitu i okolici, kad smo zajedno s predsjednikom vlade donijeli odluku da hrvatski vatrogasci trebaju imati najbolju moguću opremu. Što se tiče Ministarstva unutarnjih poslova, ta oprema je u drugom redu, međutim to je top kad govorimo o kvaliteti vatrogasnih vozila danas u Europi i u svijetu. Evo, izvjetam imeni čas danas vam čestitati dan Svetog Florijana. Ja je radost ovog trenutka sa svima vama. Prisjetiti se svih onih koji su kroz naši 170 godina tradicije vatrogasta dali svoj doprinos u razvoju naše vatrogasne organizacije, a posebno sa zahvalnošću i pijetetom prisjetim se svih vaših kolega vatrogasaca koji su stradali u požarima, posebno heroja sa kornatske tragedije, i neka budu nama opomena i razlog za stalno učenje i osposobljavanje vatrogasaca. Vatrogaskinje, poštovani vatrogasci, sve vas lijepo pozdravljam i zaista mi je veliko zadovoljstvo biti danas sa vama. Poštovani gospodine Kucaković, poštovani gospodine Gregorić, poštovani potpredsjedniče vlade Božinović, poštovana ministrica Vučković, poštovani Sanader, zadovoljstvo mi je danas čestitati vam 145. obljetnicu djelovanja Hrvatske vatrogasne zajednice upravo na blagdan Svetoga Florijana, zaštitnika vatrogasaca. Uz ovu važnu proslavu i obljetnicu imamo prigodu svjedočiti, kao što su već kazali prethodni govornici, uručenju čak 90 vozila. 75 kombija vrijednih 14,4 milijuna kuna i 15 vatrogasnih vozila vrijednih 41 milijuna kuna. Dame i gospodo, danas s ponosom naglašavamo povijesnu tradiciju organiziranog hrvatskog vatrogastva koje seže iza nas 145 godina, ali i nešto ranije u Varaždinu, kao što smo imali prilike čuti. Riječ je o vrijednim ljudima koji su kroz desetljeće iza nas
davali veliki doprinos ne samo zaštiti od požara, nego svojim društvenim aktivnostima i ugledom pomagali gradove i općine gdje god su se angažirali na vatrogastvu. Kao vlada zahvalni smo svakom od 2600 profesionalnih vatrogasaca, kao i 28.000 dobrovoljnih vatrogasaca koji su bitna karika sustava domovinske sigurnosti i koji su u svojim aktivnostima dali ogroman doprinos u različitim kriznim situacijama. Pitati 145. obljetnicu vatrogastva u Republici Hrvatskoj, čestitati blagdan Svetoga Florijana, zaštitnika vatrogasaca, zahvaliti gospodinu Cakoviću, gospodinu Sanaderu, na sjajnoj suradnji koju imamo tijekom cijelog mandata od samoga početka, i ta suradnja, dijalog, razumijevanje uloge i nužnosti institucionalnog jačanja pozicije Hrvatske vatrogasne zajednice u Hrvatskoj rezultirala je ne samo novim zakonom o vatrogastvu, transformacijom Hrvatske vatrogasne zajednice u središnji državni ured, povećanim izdvajanjima u proračunu koji su sada skoro 400 milijuna kuna, hrvatskom društvu, bilo kroz zaštitu ljudi, imovine, požara i drugih prirodnih katastrofa, je zaista nemjerljiv, a njihova požrtvovnost i solidarnost je ono što ih krasi i zbog čega im trebamo svi zajedno, ne samo na današnji dan, ali na svijetu.